Drago nam je da nakon godine pauze zbog pandemije možemo organizirati 25. jubilarnu Terezijanu. Imali smo jako malo vremena za organizaciju, no jako puno volje, energije i želje da na ulice grada Bjelovara vratimo radost, da ljudima pružimo zabavu, druženje i sve ono kako je nekada bilo. Naravno, nije još sve normalno, COVID nam je tu, međutim pozivamo sve da se zapute na Terezijanu. Ovu godišnju Terezijanu odlučili smo upravo otvoriti jednom izložbom, a to je izložba Raskoš starskog salona. Moji prethodnici su detaljno rekli u izložbi, pa ja neću oko toga, ali preporučam da je svakako posjetite. Jedinstvena izložba i nećete ju tako skoro imati prilike vidjeti u Hrvatskoj. Navečer, zapravo cijeli ovaj vikend obilježavamo neke godišnjice. Danas imamo koncert u časti Verobića, godišnjica od njegove smrti, 21. godina od njegove smrti, tako da će nam to izvesti tribute band grupa Swingers na maloj pozornici donji kraj fontane. Naravno, kakva bi to Terezijana bila da nemamo i velikih koncerata, ali opet naravno ponavljam uz poštivanje svih epidemioloških mjera. Svake godine se zaista trudimo uključiti što više udruga, kudova, svega onoga najbolje što imamo na Bilogori i u Bjelovaru, a tako sutra ujutro predstavljamo gastronomiju naše kraja na okusima Bilogore. Ove godine, bez obzira na pandemiju, moram reći da imamo izuzetno veliku carsku povorku. Mislim da će biti preko 400 sudionika, 60 konja ili 80 čak mislim, tako da to nikako ne smijete propustiti. Jednu impozantnu povorku konjima, uniformirani vojnici, tudovi, dakle sve ono najbolje što možemo pokazati ovdje u Bjelovaru i Bilogori. Navečer koncert Sergeja Četkovića, nedjelja nam je uvijek nekako sportski dan, biciklistička utrka Terezijaner, poslije podne obilježavamo opet jednu godišnjicu našeg dragog Željka Sabola. Malo ćemo podsjetiti mlade generacije, mnogi ne znaju, on je jako puno pjesama napisao, pa će evo ta večer biti posvećena njemu i naravno za kraj koncert Tramova. Jedno kratko pitanje, može? Može. Zašto neka događanja, važna događanja u isto vrijeme? Naprimjer? Ajmo, na primjer je sad tamo izložba Gidrana, tu je svečano otvorenje. Nekad zaista želimo puno toga pokazati, pa se nekad programi moraju poklapati. Znate da smo u drugom mjesecu najavili Terezijanu koja je ove godine zaista trebala trajati 5 dana kao 25. jubilej. Međutim, zbog COVID-a, zbog svega, u ova 3 dana smo uspjeli zapravo organizirati samo 3 dana. Kratko vrijeme. Koliko vama ova manifestacija za cijeli ovaj kraj znači turističkom smislu? Manifestacija nam u svakom slučaju jako znači što od prezentacije turističke ponude pa do smještajnih kapaciteta da pokažemo i dodatno prezentiramo ono što imamo, na primjer kao što su konje. Evo, kroz sva 3 dana provlačimo priču konja, konjičkih staza, gastronomije, cikloturizma. Dakle, sve je to upakirano u jednu lijepu priču koju onda dalje šaljemo poruku svim posjetiteljima. Hvala lijepa.